U studenom prošle godine hrvatski su portali prenijeli vijest o uhićenju austrijskog poduzetnika Georga Lista, hrvatskoj javnosti poznatog po sukobu s europskim parlamentarcem Ivanom Jakovčićem, kojeg je optužio za pokušaj reketarenja. Policija je vijest brzo demantirala, no novi broj tjednika Nacional donosi članak u kojem se tvrdi da je policija zataškala uhićenje, te da je svemu kumovao i Damir Kajin. Ovdje je posrijedi Jakovčićev spin da bi pred 9.3. mogao mahati nečim u Briselu ili Strasburu, pa vidite tko mene tuži, čovjek koji je tobože uhićen sa drogom. U tekstu se navodi da se Lis prilikom uhićenja pozivao na svoje dobre odnose s Kajinom, te da je u policijskoj stanici žurno tražio da ga se s njime telefonski poveže. Na Kajinov upit o događaju, ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić odgovorio da se uhićenje nikada nije ni dogodilo. A kamo li da se je on pozivao na mene ili nešto slično, jer da je, tek tada bi se naprosto loše proveo. Isti odgovor dobio je Jakovčić, koji se također u slučaju raspitivao kod najviših instanci. No autor članka tvrdi da je Nacional dobio uvid u dokumentaciju koja pokazuje da policija iz nepoznatih razloga pokušava cijelu stvar zataškati. Hoću znati da li je zaista policija štitila osobu koja je uhvaćena sa drogom. Zašto je policija to izbrisala iz svoga sustava, ako je to istina? Jer je očito da onda štiti tu osobu koja je mene optužila za zaista za svašta. IDS-ov europarlamentarac upozorava da korištenje policijskog sustava u političke svrhe predstavlja sumrak hrvatske demokracije. U ovom slučaju zatražit ću i pomoć Hrvatskog sabora, nadležnih tijela Hrvatskog parlamenta, zato što zaista sam uvjeren da građani trebaju znati istinu o svemu ovome. Tekst potpisuje gospodin Berislav Jelinić, veliki pajdaš Ivana Jakovčića. Konstrukcije u ovom tekstu, inače proslijeđene od strane Kjavalona, su tipično Jakovčićeva. Nakon iznesenih optužbi protiv bivšeg istarskog župana, Lis se ljetos potvrgnuo ispitu na detektoru laži koji je i prošao. Potom je na jesen podnio Briselu zahtjev za skidanjem zastupničkog imuniteta Jakovčiću, o čemu će se odlučivati 9. ožujka. Lako je moguće da se protiv Jakovčića zbog Lista, ali i na primjer Jupiter fonda, koji je sigurno bio podvrgnut reketu od 200.000 eura, provode određene istrage i od strane hrvatske policije, i ne sumnjam da je to temeljni razlog zašto su ljudi ili dečki iz Splitske 3 nervozni. Jakovčić, koji je protiv Lista pokrenuo protutužbu, izjavio je da je spreman odustati i od zastupničkog imuniteta u Europskom parlamentu, samo kako bi se što prije s njime mogao suočiti na sudu.